što nosim svu tu prtljagu, što je raspakiravam pred vama u Strasburu i Hagu, što dolazim s torbom punom lokalnih sranja, što zovem se Edin, Đorđe ili Sanja. Dopustite da budem građanin svijeta, neopterećen jarbom balkanskog identiteta, da stvaram iz početka i da krojim svoj put, da odgovaram sebi i samo na sebe budem ljud. Na čijoj si ti strani, čiji si ti mali, okrećeš li kaput koji su ti dali, mijenjaš li boje poput kameleona, gdje je tvoj distrikt, gdje je tvoja zona? A ja bi najradije da nestanem, sram me, postidim se kad izretnem, odakle sam, ko sam, jer važu mi težinu, a najrađe bi sve poslala u materin. Hej Sloveni! Pozdrav svima i dobrodošli u dijalošku emisiju Emisije Perspektiva. Nalazimo se u mom rodnom Zagrebu u kojoj smo nekoliko proteklih dana snimali priče sa studentima Zagrebačkog sveučilišta. A ovdje imamo ipak stasite mlade ljude sa vrlo izrazitim osobnim mišljenjima. Upravo zbog toga smo ovdje danas da bi zapravo sukobili i možda otvorili neke nove momente u njihovom međusobnom dijalogu. Ja bih krenula od jedne vrlo interesantne pojave koja je rijetkost, kao ajmo reći neka polarna svjetlost, pojavila se na nebu hrvatskom, a to je hashtag plenum. Ko bi mi mogao za početak nešto malo više reći o tom vrlo nesvakidašnjem momentu u kojem su hrvatski studenti odlučili stati i reći dosta? Upravo se na našem fakultetu, mislim, postoji jedna ta tradicija višegodišnja plenumskog organiziranja studenata. Zadnji taj val plenuma dogodio se 2009. godine kada je bila i blokada fakulteta zbog borbe za besplatno obrazovanje. Međutim, plenumi su se ponovno aktivirali ove godine, prošle akademske godine i ove akademske godine. Krenulo je to sa pričom da su se htjeli nametnuti štetni ugovori o izvođenju nastave sa Katoličnim bogoslovnim fakultetom, o čemu se studente filozofskog nije ništa pitalo. Uglavnom, to je onda pokrenulo niz događaja u svrhu kojeg su se organizirali plenumi. I sad, što se tiče samih plenuma, što je bitno reći za plenume? Znači, u medijima, kako se sve ovo događalo, uporno se plenume pokušavalo diskreditirati time što se govorilo da plenum nije tijelo koje je regulirano, da ono nema nekakav statut, da ono nije regulirano nekakvim zakonima i pravilnicima. Znači, to je bio taj pokušaj diskreditacije kada se govorilo da tu sada neka ulica odlučuje o filozofskom fakultetu. Međutim, plenum, poanta plenuma je da je to jedno tijelo političke sile. Znači, poanta plenuma nije da on bude reguliran zakonima, statutima, pravilnicima. Plenum se saziva kada institucije zakazuju u famoznom obavljanju svog posla, odnosno ako se ispostavi da institucije uopće ni ne mogu obaviti svoj posao, da ne mogu riješiti neke probleme. Zanimljiva su dva pojma koje si spomenula u ovom odgovoru. To je politika i bogoslovni fakultet. Jel mislite da uopće ima mjesta politici i bogoslovnom fakultetu koji se miješa na svjetovni fakultet kao što je filozofski? Što se tiče, znači, ovog konkretnog slučaja, tu se jako često gledala priča o odnosu Katoličkog bogoslovnog fakulteta i filozofskog kroz neku prizmu kulturoloških ratova. Ja nisam, dakle, pristalica toga da je tu riječ o jednom kulturološkom ratu koji se perpetuirao s desna, ali u nekoj mjeri i s lijeva. Već je tu riječ, znači, o konkretnim implikacijama koje donosi jedan određeni ugovor. A te implikacije se onda tog ugovora odražavaju na razne načine nepovoljno za buduće, dakle, diplomirane studente na filozofskom fakultetu, što smo mi više puta pokušavali objasniti. Dakle, to se odražava i na tržištu radne snage i odražava se preko nekih drugih ugovora koje jednostavno u jednoj takvoj vrsti
to su oni nazivali suradnje, stavljaju u deprivilegiran položaj filozofski fakultet. Dakle, to je tu ključna stvar, a sada pitanje samo vjernika ateista ipak tu sporadno. I mislim da to valja podcrtati zbog toga što se cijelo vrijeme priča tijela dovesti u te okvire. Ona jest dio tog okvira u samom tom smislu da se mi jesmo izrazili protiv klerikalizacije obrazovanja. Međutim, to nije ona glavna diferencija specifika u ovom slučaju. Zbog ovakvih stavova, ljudi koji su educirani, a zamisli sa tvoj stav i komparirali ga sa stavom jednog Ljubak Česića Rojsa koji je cijeli život vozio kamione i onda je on u parlamentu, a ljudi poput tebe educirani će vjerojatno završiti u Irskoj i praća čaše. Okay. Vratimo se na to kasnije, znači od edukacije koliko nam to donosi benefita, svjetovna, državna, okay. Krenimo, imamo vremena, sve ćemo dodirnuti. Pogledajmo kako politika utječe konkretno na obrazovanje kod nas. Imamo bivšeg ministra Hasanbegovića i mislim da je jako vidljiv njegov utjecaj, odnosno ono što je trebalo biti vidljivo, odnosno vidljivo je kako, na koji način je on prenesao osobne stavove i ono što zapravo je politika za njega na širu zajednicu u Hrvatskoj, što od znanstvene zajednice, to u društvo. I u tom slučaju ja osobno mogu zaključiti da politika nije bila rad za javno dobro. I mislim da je dosta zabrinjavajuće kad na taj način politika i nečiji osobni stavovi, bili radikalni, lijevi ili desni, utječu na obrazovanje i na društveni život, evo konkretno u Hrvatskoj. I sad zanima me onako korijenito, zbog čega ljudi šute, zbog čega studenti šute, zbog čega naši roditelji šute, zbog čega smo mi jedan od naroda koji apsolutno može šibati do kraja, do zadnje kapi krvi i onda će on na kraju opet svejedno se okrenuti leđa i dati još. Pa mislim da ljudi šute najviše zato što se boje. To je isti primjer bio nakon jednog od plenuma na Filozofskom fakultetu gdje je jedan od govornika bio student povijesti, nakon čega mu je profesor povijesti, zaustavio ga je na hodniku fakulteta i rekao mu je: kolega, vi se previše ističete, morate pripaziti što pričate. Znači, ja govorio je na plenumu i stao je na stranu studenata Filozofskog fakulteta. A drugi razlog zašto ljudi šute je jer ne znaju. Velika stvar o tome je zapravo ne čak edukacija, nego informiranost o tome što se događa, što se smije, što se ne smije, transparentnost informacija. Zato je, na primjer, ovaj val koji je krenuo s Filozofskog fakulteta potakao i neke druge studente s drugih fakulteta da se probude, da se jave, da se oglase. Potaknuo je i neke medije da malo iskopaju neke informacije o drugim fakultetima, gdje je došlo do informacije da skoro svaki fakultet u Hrvatskoj, ne samo na Sveučilištu u Zagrebu, krši statut o studentskom zboru, da se pravila o održavanju i o izborima predstavnika studentskog zbora ne pridržava gotovo niti jedan fakultet, ali o tome se ne može pričati ako to gotovo nitko ne zna. I, na primjer, ovo sada što se događa na Tekstilno-tehnološkom fakultetu, isto jedan niz plenuma, jedan niz, pa neću reći prosvjeda, ali negodovanja studenata se dogodio tek kada su saznali da zapravo većina informacija koje studenti trebaju imati njima nije dostupna i ono što je dostupno da zapravo ne da nije realno, nego je doslovno šarena laža gdje njihova dekanica njima govori jedne informacije, a na njihovoj stranici su dostupne druge informacije, a stvarnost je opet nešto treće. Tako da mislim da se nitko ne može pobuniti oko nečega o čemu ne zna apsolutno ništa. Pitanje je pod jedan, da li prosvjedi na Filozofskog mogu uzrokovati neke druge stvari? Dobro, ajmo se za sad na tome zadržati. U stvari, evo, ovom što se događalo na Filozofskom fakultetu, mislim da je to dobar primjer u smislu toga i najvažniji za općenito šire društvo, to da se vidi da je moguće napraviti nešto. Zato što mislim da je jedan od glavnih razloga iz kojeg ljudi ne pokušavaju protestirati kad vide nešto što im se ne sviđa, je što su jednostavno, ajmo to tako reći, skoro i otupili od tolike količine stvari koje im se događaju, a ne sviđaju im se od kad su
ne znam, od kad se sjećaju za sebe, kroz cijelu osnovnu školu i tako dalje. Neću pričati sad za doma i tako, jer to je kod svakog drugačije, ali kroz školu nam se jako puno stvari nameće koje nam se ne sviđa. Ali čim si ti kao dijete već osakaćen u tom smislu da nemaš mogućnost da se tu nešto, da pokušaš napraviti promjenu, ne možeš, nemaš mogućnost i nije uopće poticano da kažeš učitelju, na primjer, ja mislim da ovo nije dobar način ili la la la. To u stvari od početaka gradi ljude koji su jednostavno konformisti, uopće više ni ne razmišljaju o tome da shvaćaju da postoji problem, željeli bi promjenu, ali nema tog aspekta idemo nešto napraviti. Ja mislim da zapravo korijene toga što se mi ne bunimo nikad za ništa treba tražiti malo dublje u nekom prošlom sistemu gdje zapravo to je onako bilo dosta i zabranjeno. I mislim da kod nas je dosta razina političke kulture je baš niska kada se gleda od same izlaznosti na izbore. I kod nas ono pod tom političkom kulturu vidiš samo kao izlaznost na izbore gdje i ovako i onako ne možeš ništa promijeniti jer se zna koje će dvije stranke uvijek dobiti, što god napravile, ko će dobiti izbore i da se one izmjenjuju. Ali recimo u Švicarskoj imate za svaku ono, neku i čak manju stvar imate referendum, znači gdje ljudi sami odlučuju o tome. Mi jednostavno nismo navikli na to i tu ide i to u sustavu obrazovanja gdje ljudi zapravo ne žele ništa reći jer ono misle pa neću ja sad nešto govoriti, svi će me čudno gledat kao ono šta si ti sad tu, da joj slušaj to šta imaš, sjedi tu i odi doma onako. I mislim da to je zapravo jedan razlog zašto kod nas ti prosvjedi, ja mislim da ovaj prosvjed što se tiče kurikularne reforme je bio, mislim, baš čudo za hrvatske pojmove, jer toga baš nema. Mi smo dosta razjedinjeni, svako gleda nekako sebe i kad se pokušava nešto napraviti, rijetko kada će se dići cijeli narod, nego će se dići ta jedna skupina. Jedna skupina ne može sama gotovo ništa napraviti. Jel misliš da je bolje za društvo da se inzistira na raznolikosti ili je možda bolje da jednostavno ne talasamo previše? Mislim da je predvladavajuće mišljenje u našem društvu ne talasajte previše, nemoj talasat ništa jer to neće biti dobro za tebe kao pojedinca. Ali mislim da za društvo u cjelini bi možda da je raznolikost dobra stvar i da bi se mi kao društvo trebali naučiti, znači da svatko ima pravo na svoje mišljenje i da postoje, mislim nikad se neće svi složiti da je okej. Ok je bi drugačiji i ok, ono, imam svoje mišljenje i stojim iza njega i argumentiram ga, ali jednako tako kao što ja to radim, ima to pravo raditi netko drugi iz drugog kuta gledanja. Kolegica je rekla da misli da se mi ne bunimo zato što je to neko nasljeđe iz nekog starog sistema. Ja u starom sistemu nisam živio i vjerujem da ovi ljudi tu nisu živjeli u starom sistemu. Ja nemam pojma kako je u tom starom sistemu bilo. Niti me zanima, nisam tamo bio. Ja sam živio u ovom sistemu. A ovo što se da se studenti ne bune i bune se neki. Znači studenti koji su toliko sposobni da bi pokrenuli nešto, da bi napravili nešto, pa samim time i prosvjede, su toliko sposobni da njima ti prosvjedi ne trebaju. Znači student koji dođe na prvu godinu i sam si nađe zaposli se i radi tih 5 godina, 6 dok studira i tamo razvije nešto i ostane raditi na tom mjestu ili dobije dovoljno dobru preporuku pa ode negdje van raditi, negdje na doškolovavanje na nešto, je dovoljno sposoban da nikakav prosvjed i nikakav sistem i nikakva politika njemu ne može ništa. Znači, ovo za šutnju, za šutiti u obrazovanju, šutiti u školovanju, nikad nisam šutio. Znači ja sam konstantno pričao, konstantno. U 5. razredu sam ispitivao vjeroučitelja zašto su zatvorili Galilea. I onda nisam više mogao ići na vjeronauku, ali nema veze. Nije me on pokolebao za to jer ja, Galileo je stvarno bio zatvoren. Ne, nema previše pitanja. I kod nas na fakultetu PMF ipak tu malo drugačije jer je to, malo su egzaktnije znanosti pa se ne može se toliko petljati i politika ni crkva, ali kod nas se ne šuti. Znači, bolonjski sistem kod mene na odsjeku jako dobro funkcionira. I nas ima 5-6 na smjeru i svi pričaju jer što ćemo drugo raditi, ima nas 5. Ako 4 šute i 1 priča, to nema smisla. Svi sudjeluju, svi pričaju, što je izvrsno. I profesori kako godine su, znači na više godine studija su profesori sve više pristupačni i stoje iza svojih studenata ako taj student ima neke poteškoće i potrebe. A zašto nitko ne zna što radi studentski zbor PMF?
Studentski zbor PMF-a je dobio rektorovu nagradu. Studentski zbor PMF-a je bio kod predsjednice Kolinde, dobio je nagradu od nje i sponzorstvo za nešto što su pokrenuli. Pokrenuli su projekt Primatijade. Znači imamo elektrijadu na FER-u, imamo humanijadu, medicina, PBF, a mi sad imamo Primatijadu. To do sad nismo imali. Znači, to su za prirodoslovno matematičke fakultete. I to je napravio naš studentski zbor. Nema tu medija. Naš dekan je došao u kratkim gaćama i u polo majici došao otvoriti tu Primatijadu. To je profesor s mog smjera, pa sam ga ja poznao i nitko nije vjerovao da je to naš dekan. Čovjek je došao iz Zagreba u Poreč, otvorio Primatijadu i otišao na predavanje Mostar. Gdje to ima u medijima? Zašto to nitko ne spominje? Zašto smo samo negativni? Zašto samo loše studenti? Ne, mi možemo, mi hoćemo, mi znamo. A zašto se samo negativno govorimo? Možda netko da se osvrne na to zbog čega je prevladavajuća atmosfera često negativna. Nisam ni ja živjela u prošlom sistemu, ali s obzirom da studiram na društvenom fakultetu, dosta sam čitala jer me zanimalo, pa imam neke svoje pretpostavke, ne kažem da one moraju biti točne, ali eto, to je neko moje viđanje bilo. Što se tiče ovog zašto smo fokusirani samo na negativno, ja smatram da se u ovom društvu događaju i neke pozitivne stvari, svakako, ali mislim da, pošto se bavim, prvostupnica sam socijalnog rada, vidjela sam jako puno toga negativnog i onda uvijek težiš poboljšanju. Smatram da to je dosta zasluga medija, jer vi kad pročitate novine, rijetko kad ćete vidjeti šta pozitivno, to se može na prste nabroja, dok ono, negativne stvari sve pršti od toga. Ja isto tako slažem se da trebamo krenuti naprijed, ali mislim da je klima, nažalost, više negativna s obzirom na iseljavanje, na odlaske i siromaštvo koje vlada u našem društvu. Kao predstavnica medija bi rekla zašto je više negativnih nego pozitivnih naslova. Zato što pozitivne naslove, pogotovo ove što se tiče obrazovanja, što se tiče mladih, prenose manji mediji koje kao prvo rijetko tko čita. Jer znam portal koji je popratio državno sportsko natjecanje, nitko nije imao pojma da smo tamo, nitko nije to pročitao. A sad, ako uzmete čisto brojčano, što se tiče nekih banalnih tekstova kao izvještaj s koncerta, kada popljujete nekog izvođača, dobijete 6 puta više klikova i 6 puta veću čitanost nego kada o nekomu napišete nešto dobro. Tako da mislim da je opet previše jednostrano kriviti medije za loše informacije koje se dijele, kada smo upravo mi čitatelji, konzumenti, ti koji tražimo uvijek i iznova nešto negativno kako bismo mogli, je li to zbog toga da se mi osjećamo bolje, da možemo upirati prstom u nešto što se dogodilo loše, da možemo vidjeti, da možemo reći gle kako je ovo grozno, ili opet iz neke 10. stvari, ne znam, ali mislim da je to više značna odrednica koju ne možemo jednostavno i ne možemo svaliti krivicu opet samo na jednu stranu. Meni se čini možda da dio odgovora, ali kažem, je u ljudskoj psihi ili našoj prirodi. Znači, mi rješavamo probleme, to je ono čime se mi bavimo. Znači, ja sam sad dok sam dolazio ovdje, došao ovdje bez ikakvih problema i uopće ne pamtim taj put kao nešto posebno. Da sam putem slomio nogu, išao bi kod doktora, da mi se dogodilo nešto strašno, da sam imao prometnu gužvu, bavio bi se time, pričao bi svima. Znači, jednostavno, ako postoji nešto negativno, mi se time bavimo, mi rješavamo probleme, to nam je u prirodi, to je ono što mi radimo. A ako je sve u redu, ako je dobro, drugim riječima, nećemo o tome izvještavati jer takve stvari trebaju biti. Znači onda sve stvari funkcioniraju kako treba. Ja neću otići kod doktora kad sam zdrav i reći zdrav sam, danas je ovo jedna pozitivna vijest da vam bude ljepše. Nego ću kad me nešto boli otići, onda će to biti zapisano i to će biti registrirano. Znači, mi smo po prirodi programirani da rješavamo probleme. Zato možda to se očituje u vijestima koje preferiramo, koje čitamo i to. Znači, nešto ne valja, ajmo vidjeti šta ne valja. A ako je sve u redu, onda bi idealno novine trebale biti prazne. Što naravno ne prouzročuje dobro raspoloženje, ali mislim da postoji nešto u ljudskoj prirodi, možda i kroz našu evoluciju, da se jednostavno smo se morali fokusirati na loše stvari, jer su one bile te koje su ugrožavale našu egzistenciju. Moj osobni dojam da taj neki trend
medija koji je bio u svijetu su socijalne mreže naglasile. Zašto? Jer su nam omogućile da umjesto stvaranja zajednice u ovom nekakvom, ovoj našoj realnoj svakodnevici, izgradimo balone oko nas, koje zapravo štitimo na način da vadimo to negativno. Jel? Ja ću najbolje zaštititi sebe tako da otrčam onu preko puta kolegicu i zapravo držim razgovor i fokus na njoj, a ne na svojim problemima. Jer ako držim fokus na svojim problemima, otvaram se. Onda zapravo dolazimo i do onog pitanja između koje se odnosi na hrabrost, koja znači stat i reći javno što mislim. To je zapravo jedan čin otvaranja prema zajednici, što zapravo nas dovodi u vrlo ranjivu poziciju. I ako nas se tu negdje nagazi, onda su te emocije vrlo lako, kako da kažem, isplivaju, pogotovo negativno, a sa negativnim se puno lakše manipulira nego sa pozitivnim. Nikome od vas nije palo na pamet da je ovaj naslov Štakor ugrizao bebu možda zapravo način spina nekog i prebacivanja pozornosti sa bitnog na nebitno. Znači naslovnica. A šta se jučer sve događalo u svijetu? Hashtag Trump. Mislim, druge neke stvari koje obično tako nam prođu ispod radara. Jer Štakor ugrizao bebu, a isti taj dan je, ne znam, hrvatska vlada, to jest predstavnici ministarstava, otišli negdje i zadužili se i povećali javni dug za koliko milijardi eura. Niko ne zna. Te novine koje su kratko sažeto pokušavale zapravo imitirati socijalne mreže i nove su u medijskom prostoru, su odgovorne za veliki sraz, dakle pad kvalitete općenito novinarstva u Hrvatskoj. Mi danas imamo jako malo kvalitetnih novinara i mislim da istraživačko novinarstvo se drži za te rubove. I zašto bi mi sad čitali o korupciji u Hrvatskoj kad možemo se zabavljati sa tim nekim momentima koji su zabavni? Da li mladi mogu utjecati na promociju ljudskih prava i vladavine zakona? Prvenstveno mislim da je općenito problem u Hrvatskoj što je dosta ljudi je, rekao bi, nije dosta educirano. Mladi ljudi jesu i ti mladi koji su vidjeli da u Hrvatskoj postoji problem, manje više od van Hrvatske jer su u EU, pokupe se i ode raditi. Ne? Jer su svjesni da ovdje se boriti 10-15 godina da bi mogli nešto postići u Hrvatskoj apsolutno predugo. Tako da, općenito je problem što dosta starih stanovništva izlazi na izbore dok mladi više ne izlaze jer su odustali zapravo od Hrvatske i općenito od cijelog sustava u kojem trenutno živimo. A isto tako jedan problem to što trenutni politički vrh i općenito politika u Hrvatskoj je naslijedila te neke vrijednosti iz prošlog sistema i drži se tog prošlog sistema. Nije istina. Koje vrijednosti su naslijedili? Oprosti, ne mogu izdržati. Koje vrijednosti su naslijedili? Pa to da recimo trenutni, koliko vidim, državne firme su te koje zapravo strču pare iz Hrvatske. Iz proračuna, da. Da. I državne firme su veliki problem zapravo u Hrvatskoj. I to je to što je naslijeđeno iz doba, ajmo reći, socijalizma, jer je tamo bilo normalno da svi imaju posao, svi rade, svi imaju sve i to je to. I nakon toga kad se raspala država, neki su ostali živjeti u takvom sistemu i ostali su srkati zapravo, kako bih rekao, isisavati državu, to jest državni proračun na taj način. A što bi značilo konkretno za državu kada bi se smanjio taj aparat? Pa definitivno bi značio neki pomak po meni. Da, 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 ali što bi se recimo to konkretno značilo za ljude koji su na vlasti? Kažem da bi zapravo najviše bi propatio na taj način politički vrh, to je prije svega lokalne samouprave kojih je milijardu, gdje su tu župani, dožupani, ovi voze auto, voze ovakve stvari, plaćaju si ručkove. Znači, uglavnom, doslovno na teret i na leđa radnika u Hrvatskoj oni dobro žive. I zato je isto kad neko je spomenuo tu bio lustraciju, zato smatram da lustracija je dobra stvar, jer cijeli politički vrh, znači sad ona je kolegica bila spomenula kao općenito komuniste, nije, nego apsolutno bilo ko koji je trenutno na vlasti je iz prošlog sistema i to je problem općenito na Balkanu. Ja mislim da se previše držimo to što političari mogu ili ne mogu. Mislim da imamo i neke druge ljude koji mogu nešto napraviti, poput recimo naših svih velikih udruga koje imamo u Zagrebu i širom
Hrvatske i uopće regije, kao sve neke udruge postoje, neko se s nečim bavi, organizirani aktivizam i ne znam nija. Mislim da sve te udruge koje ja često napadam jer me strašno iritiraju njihove politike, kako već svi spominjemo te politike ovdje, mislim da bi trebalo više se organizirati da se bavimo jedan na jedan s ljudima. Nekako ući u nečiju kuću i popričati, možda promijeniti stav, možda na tom nekom drugom jeziku popričati s ljudima. Nekako s više osjećaja, nekako možda stvarno dati srce u promjenu. Pričali smo tu previše zašto smo toliko negativni. Mene niko nije učio da budem pozitivna. Nisam imala priliku naučiti biti pozitivna i nekako sam to morala sama. Kad me udarila sila trbuhom za kruhom iz svoje rodne BiH, tu u Zagreb ili negdje po Hrvatskoj gdje sam bila, stalno sam nailazila na negativne komentare i na ksenofobiju i na homofobiju i batine sam dobijala, ali kao kroz cijelu tu priču sam bila pozitivna. Pila sam pivu na slamku 3 mjeseca jer nisam mogla otvoriti usta, ali kao ostala sam pozitivna i nekako se trudim koliko god je oko mene negativno, tužno i suzno i onako strašno, fakat je scary ovaj svijet. Mislim da svijet ipak može biti dobro mjesto za život ako mi to samo hoćemo. I ja ću uvijek dati od sebe da nastupim pozitivno, zato mislim da moramo krenuti uvijek od sebe. Tako, toliko. Hvala ti. Eto, došli smo i do kraja ove naše dijaloške emisije, emisije Perspektiva. Studenti su bili sjajni, sa sjajnim mišljenjem, briljantnim, otvorili neka nova pitanja, odveli možda raspravu u smjeru u kojem nisam htjela da krene, ali eto, mislim da je bitno biti parlamentaran, zato i postoji ova emisija. Sa ovom jednom pozitivnom idejom koju je ova jedna studentica bila iznijela, mislim da je bilo najbolje završiti i ostati u pozitivnom tonu. Ja ću vas zamoliti sad da uzmete ove markere pa zapravo potpiše se svako na svoju sliku, da ostavite neki trag u ovoj našoj perspektivi, a mi se eto vidimo uskoro u novim epizodama Perspektive. Živjeli! Čovjek